Lijepi pozdrav sa Fera. Ovdje smo upravo radi audicije za zbor Ivan Goran Kovačić koja je večeras u ovim prostorima u 19 sati. S obzirom da možete doći i ako nemate nikakvog glazbenog iskustva, pretpostavljam da će se možda neki dvoumit oko toga kako će to sve izgledati, pa ćemo vam sad iz prve ruke pokazati kako izgleda audicija. Mislav je s nama, dobro jutro, Mislav. Dobro jutro. Ti si prije godinu dana prošao sve ovo što ćeš mi sad pokazati, pa te molim da nas provedeš i da vidimo kako audicija izgleda. Čula sam da se najprije ispuni nekakva prijavnica, je li to neko ono teško pitanje ili... Ma ne, nije. Samo ime, prezime. Znači osnovni osobni podaci. Evo ti zauzmi poziciju, kasnije ćeš nam još malo pomoći, a idemo upoznati strogi ili možda i nije tako strogi, sad ćemo vidjeti žiri koji će donijeti odluku jeste li za ovaj zbor ili ne. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo možete nam se predstaviti. Ja sam Marija Štanfel, inače sam vršim funkciju predsjednika zbora, znači organizacijske stvari su na meni, inače radim na Rebru, evo očekuje me kolege da dođem na posao uskoro. I vi? Luka Vukšić, dirigent zbora. Spomenuli ste gdje radite, pa možda evo dobro spomenuti, ovdje je zaista kvalitetna ekipa. Vi stignete uz to što ste, ako sam dobro shvatila, kirurg na Rebru, ovdje redovito biti na probama. Oftalmolog sam, inače da. Pa da, probe su na večer, znači nakon što čovjek završi sve svoje dnevne funkcije. Naravno, ako imate obitelj ili nešto što ja užu obitelj nemam u tom smislu, onda možda to ne stignete, ali ako nemate previše obaveza u popodnevnim večernjim satima, onda sigurno stignete, ali 10 sati tjedno svakako trebate računa da će vam trebati za ovu aktivnost. Ako vi nađete vremena, vjerujem da će svi. I možda ono što će privući mnoge mlade da dođu, je li točna informacija da ste vi svoju suprugu upoznali upravo u zboru? Da, to je točna informacija. Nisam jedini zapravo. Imali smo u zadnjih 3-4 godine jedno 5-6 vjenčanja unutar zbora. Jako lijepa informacija. Vi ćete kasnije probati možda i malo mojih pjevačkih vještina. Ja ću do tada, evo ima tu puno mladih, slobodnih. Da, real. Mislav, evo. Koliko dugo ti pjevaš u zboru? 2 godine. Što bi rekla od nekakvog iskustva, vjerujem da ste glazbeno iskustvo stekli, a što se privatnog prostora tiče, putujete li, družite li se? Da, mislim, druženja su odlična, ekipa je predobra i stvarno puno prijatelja sam stekla i tako. Evo, stićemo sa svima možda još po koju rečenicu, ali prije toga, Luka, evo ja ću biti onaj pokusni kunić, 2-3 tona, prvi put u životu sam uopće na audiciji nekako i sad to javno na televiziji, da vidite da nije strašno. Dakle, dobrodošli. Evo, izvolite, stanite tu ispred. Trebate ponoviti niz od 5 tonova povezano na jednom vokalu. Možemo na A, recimo, ovako. Znači, svjetli glas, znači možemo ići još prema gore. Možemo probati još jedan. To je dovoljno. Koliko bi mi ocjenu dali za sad? Za sada bi ocjena bila recimo u školskim mjerilima između 3 i 4, ali sad je jutro, tako da nije uzorak nije reprezentativan. Mogla bih doći na audiciju? Da. Evo, pošto smo kratki s vremenom, možda samo da kažete našim gledateljima kad i gdje je audicija, da im ponovimo još jednom. Dakle, audicija je večeras u 19 sati na Fakultetu elektrotehnike i računarstva, UNSKA 3. Evo, čekamo kandidate. I još u ponedjeljak u 19 sati. U ponedjeljak. Isto krećemo u 19 sati, ne morate biti točno u 19, ali tijekom večeri ćemo onda ispitivati kandidate. Čuli ste, večeras je u ponedjeljak 19 sati, fair, i budite hrabri kao ja, ništa strašno vam se neće dogoditi. Ekipa je zabavna i dobrodošli ste svi. Tako. Pozdrav za sad.